napuštena kuća. Koja starina, ova je baš propala, ne može se više koristiti. Ovo je ovdje sve prazno. I evo nas na jednom potočiću. Pozdrav svima, danas idemo selo Kute, općina Gornji Vakuf Uskoplje. U srednjoj Bosni, nedaleko od grada Gornjeg Vakufa Uskoplja, na svega nekoliko kilometara vožnje, nalazi se selo koje na prvi pogled djeluje mirno i obično, ali iza sebe krije slojevitu prošlost i priču dugu vjekovima. To je selo Kute. Smješteno je na oko 7 km od grada, na nadmorskoj visini od približno 720 metara. Kute su dio šire cjeline poznate kao Voljice, jednog od najstarijih naseljenih područja u ovome kraju. Voljice nisu samo jedno selo, to je skup naselja i zaselaka koji zajedno čine jednu posebnu geografsku i historijsku cjelinu. Taj prostor ubrajaju se Gaj, Jagnjit, Kute, Osridak, Vaganjac i Gornje Voljice. Svako od ovih mjesta ima svoju priču. Kada se približavate ovom selu, primijetit ćete kako se ono prirodno uklapa u teren. Stariji dio naselja smješten je na padinama visoravni podova. Kuće su razuđene, okružene šumom i livadama, a pogled se pruža prema dolini i okolnim brdima. Novi dio sela razvijao se uz cestu koja vodi prema Jagnjidu. Tu se vidi kako se selo kroz vrijeme širilo i prilagođavalo, prateći put i svakodnevne potrebe ljudi. Ovakav raspored jasno pokazuje kako su nekadašnji stanovnici birali sigurnija i zaklonjenija mjesta za život, dok su se kasnije generacije spuštale bliže komunikacijama i putevima. Život u Kutama danas je miran i usporen, daleko od gradske buke. Stanovništvo se tradicionalno bavilo poljoprivredom i stočarstvom. Plodna zemlja, šume i livade omogućavali su ljudima da žive od svog rada. I danas se mogu vidjeti obrađene njive, voćnjaci i jako mali broj stoke na ispaši. Međutim, kao i mnoga sela u Bosni i Hercegovini, i Kute se suočavaju s odlaskom stanovništva. Mlađe generacije sve češće odlaze u gradove ili inostranstva u potrazi za boljim životom. Zbog toga su neke kuće prazne, dok druge i dalje čuvaju toplinu doma. Ono što Kute čini posebnim nije samo njihova historija, već i prirodno okruženje. Ovaj kraj obiluje šumama, brdima i čistim zrakom. Idealan je za one koji žele pobjeći od svakodnevnog stresa i užurbanog načina života. Tišina koja ovdje vlada nije prazna, ona je ispunjena zvukovima prirode. Pjev ptica, šum vjetra kroz drveće i povremeni zvukovi iz domaćinstava stvaraju jedinstvenu atmosferu. Ostavite lajkić, zapratite kanal. Ovo je ovdje u polju, dio sela. I ono je novije. Vozimo se prema selu Kute, starijem dijelu. Kute nisu turistička destinacija u klasičnom smislu. Ovdje nema velikih atrakcija, hotela ili gužvi. Ali upravo u tome leži njihova vrijednost. Ovo je mjesto za one koji žele osjetiti autentičnost, tišinu i povezanost s prirodom. Selo Kute. Ovog imena sela ima sukuda u raznim općinama, gradovima, mjestima. Baš neko specifično ime za selo koje je polje i okolo planina. Ona u kotlini i ljudi kuće pravi, razvija se. Potoci idu kroz polje, priroda, društvo, ljepota. I evo nas na jednom potočiću prije samog sela koji se nalazi ovamo. I ovo što ga žubar stoji. Ali on zna izgleda nadoći. Lijepo.
Evo dobar most. U polju smo sada. Pravo polje. Evo i put do sela je osvjetljen. Imaju rasvjet, što je super. I naravno asfalt ide cijelom trasom. Ove kuće ovdje baš imaju prostora. I to je najbolje. Ovako u polju gdje nije barno, da imate dosta zemlje, da imate prostora. Evo čovjek ištio, sad treba frezati. Najgore kad se tek uzore trava, pa onog busena bude, pa trebamo godina dvi da se to sve iščisti, da bude ona lijepa zemlja sitna, ali ovdje je prava crnica, može se vidi da je kvalitet. Evo neko dobar voćnjak napravio. Dobro moje mjesto za desetke. Dolazimo do prvih kuća, evo ovdje isto voćnjak, voćarski kraj. Nema nešto uzorani njiva, stara, ovo je velika. Ogromno. Baš je neki jak domaćin bio. Evo ovdje mala. Sad kad uđemo među kuće, onda ćemo sići. Evo ovo. Za sad su sve ovo novije kuće. I ovdje se vidi ista gradnja koji u ovih okolnih sela. Evo oglasna tabla, prazna. Kada pogledate širu sliku, Kute su dio jedne mnogo veće priče. Priče o bosanskim selima. Sela koja su nekada bila puna života, djece i svakodnevne aktivnosti. Danas se polako mijenjaju, ali uprko svemu ona i dalje postoji. I dalje pričaju svoje priče. Ima ljudi, mislim naseljene su kuće. Gdje si Reksić? Ima voća dobrog, oraha ima. Starije kuće. Ovamo se pravi nešto. Radovi veliki. I sad ovamo da vidimo. Evo, vidite. Malo selo nije veliko, a u koka jela. Je li ovo jela ili je bor? Nije bor. Šta je ovo? Smrća, bor, jela. Ogromna je. Nisam vidio veće. Kad prođete kroz selo, primijećite kako vrijeme ovdje teče drugačije. Nema žurbe, nema gužve, sve djeluje jednostavnije. Ljudi koji ovdje žive često su vezani za svoju zemlju i tradiciju. Iako ih je sve manje, oni koji ostaju čuvaju duh ovog mjesta. Vidite, kolšna, uska ulica. Lijepe kapije. Ulazimo malo viši i glavni dio. Gdje su ono kuće ublizu. Ovo je zbijeni tip. Ovdje su baš ugusto kuće. I ovamo ako smo došli, tuda ima veliko polje. Ovamo su ovo najdalje kuće. Selo ima asfalt, ima rasvjetu, ima sve blagodati koje treba da ima jedno lijepo selo. I one su izgleda napuštene. Ove stare kuće, ona nema prozora, tako da što više to tužnije izgleda u ovim mjestima, na ovom ovdje dijelu. Ali šta bi, to je tako, puno sela je tako, ali je spravilo to južnije, to tužnije, ali... Možda Kute na karti izgledaju kao malo i nepoznato mjesto, ali za one koji ih posjete, one postaju mnogo više od toga. Postaju podsjetnik na jednostavniji način života, na vrijeme kada su ljudi bili bliži prirodi i jedni drugima. Joj, lijepi golubova. Evo ovaj ovdje dotrajala skroz. Ovdje ljudi izgleda baš mirno živi, tiho, u slozi sa prirodom. I tako mir, tišina između prirode i sela, napuštena kuća. Ako krenete dalje od Kuta prema okolnim selima, primijetit ćete kako su sva ta mjesta međusobno povezana. Ne samo cestama, već i načinom života. Sela poput Vaganjac, Gaja, Jagnjida dijele sličnu sudbinu. Nekad su bila puna života, dok danas broje sve manje stanovnika. Ipak ono što ih povezuje jeste osjećaj zajedništva, koje se i dalje osjeti, posebno u vrijeme praznika, vjerskih okupljanja i porodičnih događaja. Ova je ovdje ogromna bila, prava starina. Kako se udaljavate od samog sela i podignete pogled prema horizontu,
primijetit ćete planinske masive koji okružuju ovaj kraj. Jedna od njih posebno dominira ovim prostorom, to je planina Raduša. Ova planina nije samo geografska granica, već i prirodni simbol ovog kraja. Sa svojim prostranim visoravnima, gustim šumama i skrivenim predjelima, Raduša je oduvijek bila mjesto koje je ljudima pružalo i zaštitu i izvor života. Stanovnici okolnih sela, pa tako i Kuta, generacijama su vezani za ovu planinu. Tu su vodili stoku na ispašu, sakupljali drva za ogrjev i koristili njene resurse za svakodnevni život. Koja starina, ova je baš propala. Ne može se više koristiti. Izgleda staro, one male prozorčiće, one starinske od letica, malta, besploće. Unutra samo pokovano, krov je propao, prozori otvoreni, dole kak se zove ono što ne stare kuće imaju, joj stane mi mozak, stari dio sela. Evo ovo je ovdje napušteni dio sela, ovdje nema stanovnika, ali evo što je dobro, ljudi su pokrčili ovu, evo i ovaj novija, ali nema života. Ali zanimljivo, evo vidite, i ove kuće imaju struju, nije im ovaj dio asfaltiran, ali nema veze, ovo je isto super. Čovjek je prokrčio do svog imanja. Možda ljeti se bude i vratio ovdje da koristi. Stara štela, ova je novija, ali ova je ovdje kuća, ali se može obnoviti, možda je unutra propala, uranula, ali svana se dobro drži, može se živjeti, samo prozor su stakla popucana. Odavde smo dole došli, eto vidjeli ste ovaj najudaljeniji dio sela, on je napušten. Evo oblak nam sakrio sunce. A ovo je ovdje baš prelijepo. Vidite kako se domaćin mještan bio bogat. Pravu Beljovo, pravi stočarski kraj. Ovo je ovdje sve prazno. Dole ono što je u polju kuća, to je naseljeno i ostalo je sve prazno. Evo ovamo gore nema. Sad ovim putem sam mislim da može za podove, ali ništa od toga. Zrak čist, planinski, pravi. Dvije štale velike. Dvije kuće. Ovdje je baš velika porodica bila. Ovo je ovdje nekako najljepši mi dio sela. Kakav pogled se prema polju ovamo pruža. To je fantastično. Mir, tišina. Dovoljno ste odmaknuti. A okružuje vas prava priroda. Evo stari voćnjak. Ovo je staro. Koliko je selo. Evo ovdje je cijelo selo. I ono je, vidite, ovdje brdo i ono je tačno ispod brda i spušta se prema polju. Polako. Evo, štale, gledajte kako je zid propao. Ovdje vodena zemlja, barna, pa počela klišti kuća. Voćnjak star, ove grane sve izlomljene. Nema od njega ništa. Možda i podivljo. Ali eto, nije izlistalo pa vidimo cijelo selo. Priroda se još nije probudila. Evo ovdje kraj asfalta. I odmah znate da je i kraj sela. Da više nema kuća. Da je to. Evo ovdje je ona idila. Ovo je odmaknuto od svih glavnih puteva, mir, tišina prevladava, a nema nikoga. Uj, koka, hore, što bježi, horo životom bježi. Hajmo ovamo dio vidjeti. Ova je ovdje propala, nema, ne koristi se. I ovdje je mirniji dio sela i on je nešto malo manji, ali je niži. Bliže je polju, kao što vidite. Dole je polje ogromno. Nema. Ovdje je kraj. Evo, starine i ovdje je bilo
Zanimljivo. Ono što posebno karakteriše ovaj kraj jeste spoj brdsko i planinskog pejzaža. Blage padne prelaze u strmije obronke, a šume se smjenjuju s otvorenim livadama. Takav teren je oblikovao način života ljudi. Kuće su građene tako da budu zaštićene od vjetra, ali i da imaju dobar pogled na okolinu. Sve je imalo svoju svrhu. Ako obratite pažnju na starije kuće u kutama, primijetit ćete tradicionalniji način gradnje. Kamen i drvo bili su osnovni materijali. Takve kuće su bile prilagođene vremenskim uslovima, tople zimi, a ugodne ljeti. Iako su mnogi danas napuštene ili obnovljene modernim materijalima, još uvijek se može osjetiti duh prošlih vremena. U prošlosti život u ovakvim selima bio je mnogo teži nego danas. Sve se radilo ručno. Poljoprivreda, stočarstvo, sjeća drva, sve je zahtijevalo trud i vrijeme. Danas je taj način života znatno promijenjen. Mehanizacija i moderni način života olakšali su mnoge stvari, ali su istovremeno promijenili strukturu sela. Manje je ljudi, manje djece, manje svakodnevne aktivnosti. Ostavite komentar da čujemo vaše mišljenje. Ostavite lajkić i naravno ako vam se svidi kanal zapratite ga i vidimo se u sljedećem videu.